Tvrtka Čaltek Senzo San bavi se proizvodnjom madraca i jastuka od pune spužve. Cijela djelatnost se obavlja prema riječima njenog vlasnika ispod jednog krova, od proizvodnje i prerade spužve do prerade tekstila. Tvrtka uglavnom posluje na inozemnom tržištu od Švedske do Bliskog istoka, a rade u tri kategorije od tri vrste proizvoda, a to su kućni program, hotelski i medicinski program. Ova je tvrtka iz Kreševa jedini proizvođač u Europi koja radi posebnu memory pjenu koja ima najveću moguću gustoću. Prema riječima Marija Tole, direktora tvrtke, u 3,5 godine koliko je on vlasnik iste, rade se visoko kvalitetni programi, iako tvrtka postoji od 2002. godine. Dakle, ne rade se više poluproizvodi nego finalni proizvodi, stoga njihov kupac odmah po kupnji njihov proizvod može staviti u izlog, jer u djelatnost tvrtke spada sve, od proizvodnje do pakiranja gotovih proizvoda. Kvaliteta im je na prvom mjestu, a ekskluzivno proizvode i za Bauerfeind, dok su na tržištu Bosne i Hercegovine zastupljeni tek oko 1,5 do 2,5%.